Dakle, evo, iako je kolegica Selak znatno važniji političar nego ja, ja ću ipak i prije nje reći dvije rečenice. Osvrnut ću se na izjavu predsjednika Milanovića malo prije, gdje mi još jednom uvrijedio. Ovaj put me nazvao, ako se ne varam, bijednikom. Ja neću pasti toliko nisko da njega vrijeđam sličnim epitetima, ali izgovorit ću ono što cijela europska i svjetska javnost zna. Dakle, radi se o ruskom igraču, radi se o čovjeku koji sve što napravi ima aplauze i odobravanje u Kremlju, a što se tiče DORH-a za koji on poziva da me istraži, naravno, ja sam na dispoziciji, ali volio bih da se DORH pozabavi korespondencijom između njega i gospode u Slovenskoj. Navodno su išle neke poruke koje su bile razmjenjivane između ljudi iz Slovenske, iz kluba, znači ćemo govorim, gospoda Milanovića, o tome da će Milanović doći u taj klub isključivo ako je brojač na šanku. Dakle, ako je brojač novaca na šanku, dolazim u klub, ako brojač novaca nije na šanku, ne dolazim u klub. Dakle, ovo je isto nešto što bi trebao DORH institucije istražiti. Evo, toliko s moje strane.